Tako je, sa profesorima vrsnim i vrhunskim, profesorima koji su iz cijeloga svijeta, možemo reći, svjetska klasa, i cilj je da upravo mladima, pogotovo mladima s naših prostora, danemo mogućnost da mogu imati ono što njihovi kolege imaju u svijetu, jer mladi kod nas nemaju te financijske mogućnosti da mogu priuštiti možda sebi takav jedan masterclass, i zato smo doveli profesore koji će biti tu i da oni za što više naših mladih, u prvom redu iz Hercegovine, Bosne i Hercegovine, ali i iz drugih zemalja, dođu i da imaju prigodu raditi sa vrhunskim profesorima. Tako da nam je to bila početna ideja. I druga vrlo bitna ideja za cijeli projekat jest ta pokretljivost, razmjena iskustava mladih. Znači, imali smo mlade glazbenike od Japana, pa Koreje, Rusije, Austrije, Njemačke, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske. Znači, ta jedna njihova međusobna interakcija, upoznavanje, uspoređivanje i stvaranje i osobnih prijateljstava, ali još više glazbene suradnje i prijateljstava. I treći naš cilj projekta cijeloga je bio, znači, integracija BiH društva unutar sebe kroz kulturu. Tako da su bile zastupljene sve muzičke akademije koje trenutno djeluju na području Bosne i Hercegovine, dakle i Banja Luka, i Sarajevo, istočno Sarajevo, i Sarajevo druga akademija, i Mostarska akademija, plus glazbene škole, srednje glazbene škole. Uistinu mislim da smo pokušali ne samo okupiti, nego i stvoriti nešto što možda drugi ne uspijevaju na druge načine, metode, ali glazba je ona koja uistinu stvara mostove i povezuje ljude, i cilj međunarodnog masterklasa Ardea jest taj i povezivanje ljudi međusobno unutra. I mi kao organizatori Centra za obrazovanje i kulturu Akademija Čapljina osigurala je 10 stipendija za studente iz Bosne i Hercegovine. Dakle, njihova besplatno sudjelovanje u masterclassu, besplatni troškovi smještaja. Dakle, imali su minimalne troškove, dobili su maksimalnu ponudu. Oni su plod, produkt masterclassa koji je bio u Čapljini. Dužni smo spomenuti da je ovaj međunarodni masterclass, dakle ne samo međunarodni, nego da su naši partneri ustanova Galus iz Slovenije i udruga Sve ostalo je glazba iz Hrvatske, Dubrovnik, uz potporu Kreativne Europe, europskih fondova, uz potporu ministarstava iz Bosne i Hercegovine, u prvom redu iz Federacije, Fondacije za scenske, likovne umjetnosti i muzičke umjetnosti, te grada i općine Čapljina, kao i turističke zajednice Čapljina, i drugih pojedinaca koji su nam pomogli, kao i medijskih, što želimo posebno izreći zahvalnost, i Federalnoj radioteleviziji i televiziji Oskar iz Mostara, kao i radio postaji Čapljina i portalu Čapljina, kao i svim drugim koji su prenijeli ovu vijest o iznimnom vrijednom događaju, rekao bih, i značajnom, ne samo za pojedince, nego i za cijelu zajednicu.